Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite središnje vijesti Z1 televizije. Na sjednici vlade premijer Plenković osvrnuo se na gospodarski rast Hrvatske te na događanja u Zambiji i oslobađanje Hrvata koji čekaju povratak kući. Najavio je i da će se u ponedjeljak održati sjednica Gospodarsko-socijalnog vijeća te poseban sastanak i s predstavnicima sindikata. Nakon 6 mjeseci u Zambiji, 8 hrvatskih državljana vraća se kući zajedno sa svoje 4 djece koju su danas preuzeli. Kada će svi biti u Hrvatskoj još nije poznato. Sud u Zambiji naime nije pronašao dokaze o trgovanju djecom ili krivotvorenju posvojnih dokumenata od strane hrvatskih državljana. Istaknuo je premijer i izrazio podršku za oslobađanje hrvatskih državljana koji su tamo bili zatočeni. Podsjećam da je od trenutka njihovog pritvaranja pa do završetka sudskog postupka Hrvatska država štitila prava i interese svojih državljana. To smo činili pružajući im potrebnu konzularnu pomoć i štiteći njihovo pravo na pošteno i nepristrano suđenje i humano postupanje, a naravno pritom poštovali prije svega hrvatski ustav, relevantne međunarodne propise, ali isto tako i zambijsko pravosuđe. Osim prava hrvatskih parova, štitili smo prava i 4 djece koja su prošla postupak posvojenja i stekla hrvatsko državljanstvo. Jasno se primjećuje i trend smanjenja inflacije. Stoga očekujemo od svih da se ponašaju vrlo racionalno pri formiranju cijena, budući da smo sa naše strane, s aspekta vlade i države, dali temeljne pretpostavke da inflacija bude obuzdana. Vlada će tijekom ove godine predložiti i zakonodavni okvir kojim će se u potpunosti regulirati djelatnost agencija za naplatu potraživanja. Što se tiče donošenja novog zakona o plaćama u državnim i javnim službama, u ponedjeljak će se održati i sjednica Gospodarsko-socijalnog vijeća, a premijer će se sastati i s predstavnicima sindikata. Ljeto će u Zagrebu i ove godine započeti uz zvuke Zvonke radosti. Još jedan Zagreb klasik na Trgu kralja Tomislava dovest će renomirane domaće i strane muzičare, koji će svim Zagrepčanima i njihovim gostima izvesti bisere klasične glazbe. Festival počinje na prvi dan ljeta, te ujedno i Svjetski dan glazbe 21. lipnja i traje sve do prvog dana srpnja. Omiljeni Zagreb klasik i ove će godine glazbom poželjeti dobrodošlicu ljetu. Publika će i ove godine potpuno besplatno moći uživati u vrhunskim izvedbama dragulja klasične glazbe. A koliko zagrebačka publika voli klasiku na otvorenom, dobro zna direktorica turističke zajednice grada Zagreba Martina Binenfeld. U ovih 11 večeri prekrasnih imat ćemo prilike uživati u 8 sjajnih koncerata. Jednako tako će neki od programa imati svoje javne probe. I ovdje pozivam i naše sugrađane i sve naše goste da pogledaju i probe, jer one su uistinu fantastičan prikaz kako se priprema jedan ozbiljan glazbeno-scenski spektakl. A ove će se godine na Zagreb klasiku proslaviti 2 rođendana. Evo i koja. To je, čini mi se, posebnost ovogodišnje klasika. Prvi je 70 godina i rođendan zagrebačkih solista koji će imati svoj veliki dan u zagrebačkom klasiku i jednako tako 1.7. veliki svečani koncert povodom 10 godina ulaska Hrvatske u Europsku uniju. A što nas sve očekuje 25. lipnja na rođendanskom slavlju zagrebačkih solista otkrio je njihov član violinist Krunoslav Marić. Mi ćemo krenuti na jednu priču od početka od naših skladatelja poznatoga Luke Storkočevića, pa preko bečke klasike, pa sve do nečega novoga što se tu događa. Put zapravo jedan i možemo reći i geografski, kroz Mediteran, kroz Srednju Europu, pa na kraju i kroz cijeli svijet. Biće nam zadovoljstvo što će se na tom koncertu nama pridružiti sjajni glazbenik Mate Meštrović, koji će tom prigodom napisati jednu praizvedbu u čast 70. obljetnice zagrebačkih solista, a uz njega će biti i Borna Šercar. Uz sve te komade klasične glazbe koje ćemo odsvirati, koji su naš željezni repertoar, koji ćemo podariti našim sugrađanima, koncert ćemo završiti i himnama našem gradu, onim pjesmama koje naši sugrađani redovito i rado pjevaju. Šef zagrebačkih solista posebno je ponosan na prepoznato same glazbe, pa tako i svojega ansambla od vodećih gradskih institucija.
Počašćeni smo što će gospodin gradonačelnik grada Zagreba Tomislav Tomašević biti pokrovitelj, svečani pokrovitelj 70. obljetničke sezone zagrebačkih solista. Drago nam je da naš grad Zagreb stoji iza nas i to nam daje samo podstrijeh da budemo još bolji. Budući da sam kao član zagrebačkih solista već 15 godina svakodnevno na Gornjem gradu, mogu biti svjedok kako naš grad Zagreb iz dana u dan raste i kako u našem gradu Zagrebu iz dana u dan na trg Svetog Marka dolazi sve više i više turista, zahvaljujući danonoćnom radu turističke zajednice grada Zagreba. A okupljene je pozdravio i prozvani prvi čovjek grada, koji je tradicionalno i ove godine suorganizator festivala. Mene kultura zanima ne kao neka elitna aktivnost, nego nešto što doista je dostupno svima. Ovo su besplatni koncerti na otvorenom za sve građane. Ja mislim da bi građani Zagreba bili ludi da ne odu barem na jedan od ovih koncerata. Čuli ste, dragi gledatelji, bolja pozivnica od ove vam ne treba. Samobor, Ivanićgrad i Velika Gorica gradovi su koje nakratko obilazimo u idućim minutama, pa zato ostanite uz naš program. Zbog radova na sanaciji javne odvodnje u Samoboru će se u ulici Ljudevita Gaja od 5. do 11. lipnja uspostaviti privremena regulacija prometa, kojom će biti zatvoren promet za sva vozila osim vozila gradilišta te vozila stanara. Privremenom regulacijom prometa u ulici Ljudevita Šmidhena uspostavit će se dvosmjeran promet i privremeno ukinuti parkirna mjesta. Parkiralište na starom autobusnom kolodvoru ostaće u funkciji te će ulaz biti sa ulice Ljudevita Šmidhena. Za vrijeme radova bit će uspostavljena dva privremena autobusna stajališta. Jedno privremeno autobusno stajalište bit će u ulici Ljudevita Šmidhena kod kućnog broja 4, dok će drugo biti u ulici Miroslava Krleže nasuprot postojećeg autobusnog stajališta. Svi posjetitelji Ivanićgrada ovog će vikenda moći uživati u 9. festivalu igračaka i 13. međunarodnom žabarskom karnevalu. U prostoru sportskog parka Zelenjak posjetitelji će moći uživati u carstvu igračaka, izložbama kolekcionara igračaka, Lego kockicama i maketama željeznica. Također će biti organizirane dječje edukativne radionice, natjecanja, kazališna predstave te nastupi dječjih zborova. Ovaj dvodnevni događaj pružit će nezaboravno iskustvo za sve generacije, nudeći zabavne i rekreativne sadržaje pod sloganom Igra nikad ne umara. Svečano otvorenje festivala bit će upriličeno sutra u 11.30 uz mimohod olovnih vojnika. Posjetitelji će imati priliku sudjelovati u brojnim aktivnostima kao što su vatrogasne igre, face painting, kreativna likovna radionica te tradicionalne igre poput pikulanja i gumigumija. Osim toga, bit će organizirana razna natjecanja, uključujući utrku drvenim konjićima, polupani lončić, natjecanje u kuhanju krumpira, natjecanje u gađanju lukom i strijelom te glazbeno natjecanje pod nazivom Prvi pljesak. Muzeji Hrvatskog Zagorja i muzeji iz područja Moslavine također će se predstaviti kroz izložbe i aktivnosti za posjetitelje. VG Fest, koji se ovog vikenda održao u Velikoj Gorici, otpočeo jutros uz predstavljanje ekoprojekata, izložbu radova u parku dr. Franje Tuđmana, te prigodnu prodaju gradske knjižnice u kojoj možete za 1 euro birati razne naslove iz otpisa. Festival je to koji se održava u suradnji s prirodom. Upravni odjel za prostorno planiranje, graditeljstvo i zaštitu okoliša grada Velike Gorice pripremio je brojne zanimljive radionice na temu zaštite okoliša. Tako su svi zainteresirani imali prilike u gradskoj vijećnici popratiti edukativne radionice o zelenim projektima, klimatskim promjenama i otpadu. Sutra slijedi pravi eko dan ovog festivala, kada sve posjetitelje od 16 sati očekuju kreativne eko radionice, koje su namijenjene kako djeci, tako i odraslima. Te će svi moći naučiti o eteričnim uljima, kako izraditi prirodne proizvode za njegu kože i terariji, kako pravilno reciklirati i još mnogo toga. Puno se u Hrvatskoj govori o zdravlju i tjelesnoj aktivnosti, a Kineziološki fakultet jedan je od najpopularnijih hrvatskih fakulteta, što dokazuje posjećenost nedavno održanog dana otvorenih vrata KIF-a. No, unatoč tome, jedna smo od najdebljih nacija starog kontinenta, dok su istovremeno kardiovaskularne bolesti veliki problem i jedan od najčešćih uzroka smrti u Hrvatskoj. Kako je to moguće i kako te negativne statistike promijeniti, reći će nam prodekan Kineziološkog fakulteta, profesor Ivan Segedi. Gospodine Segedi, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Na nedavno održanom danu otvorenih vrata veliki je broj bio zainteresiranih budućih studenata. Dugi niz godina ste jedan od najčešćih izbora maturanata. U čemu je tajna?
Da, dobro ste rekli, već smo nekoliko godina na visokim mjestima na tim listama najtraženijih fakulteta i mi smo ponosni zapravo s tom statistikom. Pa ja bih rekao da smo prepoznati zaista kao jedan atraktivan, moderan studij, dinamičan studij, studij koji u krajnjoj liniji nudi i široki dijapazon zaposlenja nakon završetka našeg fakulteta, budući da mi na fakultetu školujemo stručnjake za mnoga područja sporta, kineziterapije, rekreacije i naši kineziolozi stručnjaci zaista nađu svoj prostor pod suncem, da se tako izrazim, vrlo lagano. A vjerujem da tome doprinosi i epitet Hrvatima kao sportskoj naciji, jel? I generalni stav o sportu koji imamo u Hrvatskoj, tako da sigurno i to doprinosi zanimanju za naš fakultet. Kako vi to sebi objašnjavate? Sportska nacija, a istovremeno najdeblja nacija? Da, pa vjerojatno zato jer je život zaista pun paradoksa i inače, tako onda i ovdje u sportu. Da, često se sad, posebno u zadnje vrijeme, kako je osviještenost javnosti sve veća, počelo pričati o toj negativnoj statistici, da smo zaista na dnu svih ljestvica onih, nažalost, negativnih i po tjelesnoj neaktivnosti, pa onda i tjelesnoj težini, pa onda i pretilosti. I to je nešto što je Kineziološki fakultet kao samo jedan mali dionik tog lanca dužan mijenjati. I eto, mi se trudimo na neki način promijeniti u krajnjoj liniji i pogled i shvaćanje prema tjelesnom vježbanju, tjelesnoj aktivnosti, održavanju nekakvog zdravog životnog stila, a onda u konačnici i pogledu prema zdravlju. Možete li nam navesti neke konkretne korake koje poduzima vaš fakultet? Pa, kao što sam napomenuo, mi smo samo jedan dionik u tom lancu i naša temeljna funkcija je da obrazujemo kadrove koji mogu doprinijeti da ljudi vježbaju točno, pravilno, usmjereno i da im na neki način usade te navike o vježbanju. Ali isto tako mogu reći da mi ne bježimo od uloge glavne institucije po području kineziologije u Republici Hrvatskoj. Kao takvi imamo i dužnost, a imamo i resurse kojima možemo promicati razno razne projekte, promotivne aktivnosti, okrugle stolove, konferencije, pa onda i na neki način davati svoje sugestije u zakonima koji su nadležni za ta područja i eto na taj način dati svoj obol da se napokon ta negativna statistika okrene u našu korist. Je li možda ključ upravo rad s najmlađima? Pa najmlađi su sigurno jedna od najosjetljivijih populacija. I ja kao kineziolog zastupam da najeduciranije osobe svakako moraju raditi sa našom najmlađom populacijom, da to nikako ne smije biti prepušteno slučaju, odnosno da budući da mlađe populacije ne postižu one sportske rezultate koje se najčešće prate u javnosti, da onda budu negdje van fokusa. Upravo suprotno, mi moramo najmlađima pružiti najkvalitetnije kadrove i onda naravno kroz kvalitetne kadrove i usađivanje trajnih vrijednosti o tjelesnoj aktivnosti, očekujemo da će se tjelesno vježbanje, tjelesna aktivnost onda produžiti puno duže nego što je danas slučaj. Koliko je važno djecu i mlade približiti tjelesnoj aktivnosti i približiti sport u ovo digitalno doba? Da, to je sad opet još jedno veliko područje o kojem se danas vrlo često raspravlja. I sam sam otac četvero djece i znam što znači ta, ajde recimo tako, kontaminacija ekranima koja je svuda oko njih. Na nama je, prvenstveno na nama kao roditeljima, a onda na nama kao Kineziološkom fakultetu koji će uposliti stručnjake koji će s tom mladom populacijom raditi, da osiguramo minimum kretanja, barem minimum. Iako nikako ne bi trebalo uvijek težiti minimumu nego maksimumu, da svako dijete ima najmanje 60 minuta tjelesne aktivnosti, kad već današnja djeca ne izlaze samostalno van iza kuće, iza zgrade, u parkove, na igrališta, kao što smo mi nekada radili. To je nama cilj. Kažem, mi možemo tome stremiti, možemo stalno ukazivati na tome i naša i dužnost u ostalom da to i radimo. Rekli smo već da ste jedan od najpopularnijih fakulteta. Što sve vaše studente očekuje na fakultetu, osim samo teorijske nastave? Da, mi smo jedan specifičan studij.
koji obuhvaća i teoretsku nastavu, ali i praktičnu nastavu. Naša zapravo kineziologija je vezana za kretanje i naši studenti zapravo usvajaju znanja o svim oblicima kretanja kroz sva područja koja sam spomenuo, i kineziologiju sporta i rekreaciju, ali i kineziterapiju. Tako da mogu reći da se studenti moraju pripremiti na nešto zahtjevniji fizički rad na kineziološkom fakultetu, koji zapravo i nije sam po sebi problematičan, ali problematičan kad ga morate upariti sa ovim i teoretskim dijelom koji je također vrlo zahtjevan. Ali sam program je vrlo zanimljiv, sam program se ne održava samo na lokacijama kineziološkog fakulteta, nego na lokacijama van fakulteta, ide se u planine, ide se na more, jedri se, posjećuju se razno razni rekreacijski centri i zapravo se pokušava studentima dati ono što ih očekuje u praksi. Jel? To je zapravo cilj. Koliko trenutno studenata pohađa KIF? Trenutno je oko 2000 studenata trenutno u razno raznim programima prije diplomskog i diplomskog sveučilišnog i stručnog studija na Kineziološkom fakultetu. Kineziološki fakultet u Zagrebu je jedan od najboljih referentnih centara u Europi. Koliko vam je važna ta međunarodna suradnja i koliko stranih studenata studira na Zagrebačkom fakultetu? Mi unutar Kineziološkog fakulteta kao ustrojbenu jedinicu imamo Ured za međunarodnu suradnju. To već dovoljno govori da smo orijentirani prema nekako internacionalizaciji našeg programa. Imamo odobrene programe na engleskom jeziku i rekao bih da je to zapravo prirodno stanje stvari i sporta kao nekakve djelatnosti koja zapravo podrazumijeva djelovanje na nekakvoj međunarodnoj sceni. Ali i u okviru znanosti, jer od kad smo potpisali Bolonjsku deklaraciju, mi smo se skupili u visokoškolski sustav koji zapravo teži ka nekakvoj suradnji, ka mobilnosti. Mi trenutno na fakultetu imamo 50-ak potpisanih međunarodnih sporazuma koji se onda temelje na nekakvoj znanstvenoj suradnji, nastavnoj ili stručnoj suradnji, pa onda pritom i dolaze strani studenti, pa otprilike 20 do 30 studenata godišnje dolazi na našu instituciju studirati neke od predmeta koje su u našoj ponudi, a također imamo i odlaznu mobilnost, što studentsku, što nastavničku, tijekom razno raznih programa koje se nude na tržištu danas. Jel? Fakultet je suorganizator Kongresa medicina životnog stila koji se od sutra održava na fakultetu. Što ćete predstaviti na prvom takvom hrvatskom kongresu i što njima želite poručiti? Pa dobro ste rekli, to je važno reći, to je prvi takav kongres. Prvi takav kongres u kojem je Kineziološki fakultet suorganizator sa Hrvatskom udrugom medicine životnog stila, jedne nove grane, znanstveno utemeljene grane medicine. I zanimljivo je kako se prvi kongres već održava u suorganizaciji sa Kineziološkim fakultetom. Što bi značilo da kineziologija i zdravlje idu zaista ruku pod ruku i da je to važno kombinirati, a kako bi zapravo naše životne navike bile što zdravije. Na samom kongresu će se okupiti veliki broj stručnjaka. Spominje se 200 stručnjaka iz svih područja medicine, nutricionisti, psiholozi, kineziolozi i svi oni zapravo koji mogu doprinijeti upravo kreiranju dugotrajnih zdravih životnih navika. A fokus će biti naravno na poboljšavanje prehrane, kretanja, stresa, odnosno borbe sami sa stresom, spavanja i svega onoga što nam narušava naše nekakve zdrave životne navike. Svakako ćemo popratiti tu temu sutra. Hvala vam, profesor Segedi, na razgovor. Hvala i vama. Održani su dani otvorenih vrata udruge Nismo same, tijekom kojih su vrata bila otvorena svim ženama oboljelima od malignih bolesti, članovima njihovih obitelji, ali i sadašnjim i potencijalnim donatorima i volonterima. Udruga već 6. godinu svojim brojnim aktivnostima sustavno radi na podizanju svijesti o nužnosti preventivnih pregleda i ohrabrenju oboljelih, a najpoznatija je po svom projektu Nisi sama, ideš s nama, s kojim su osigurali više od 25.000 besplatnih taksi prijevoza na kemoterapiju. Nakon što je dijagnosticiran rak dojke, novinarka Ivana Kalođera osnovala je udrugu Nismo same za podršku ženama koje su pobijedile malignu bolest ili se liječe od nje. S vremenom je udruga prerasla u pokret hrabrih žena koje žele pokazati da bolest nije kraj, nego početak novoga života.
S tom dijagnozom prošli kroz različite životne situacije i nekako da mislim da se umrežavanjem mi možemo jedna drugoj pomoći. Koliko je ženama oboljelima od raka potrebna podrška sredine, društva i države, pokazuju rezultati dosadašnjih anketa koje su pokazale kako 10% sudionika nema nikakvih izvora prihoda, a 50% nema podršku obitelji i bilo je izloženo stigmatizaciji i predrasudama okoline. Pomogne i tako da mi osjećamo kao zdrave, da ne osjećamo ni tugu, ni bol, ništa. Jako puno nam značilo. I te udruge stvarno treba da postoje i puno nam znače. Imala sam preko udruge, nismo same, prijevoz taksijem do bolnice Rebro na kemoterapije. To znači sve. U europskim zemljama poput Nizozemske, Njemačke, Austrije i Irske besplatan prijevoz dio je police zdravstvenog osiguranja. A za nas kao društvo zabrinjavajuće je da sve zemlje rade da oboljele od karcinoma infiltriraju društvo, a kod nas je situacija obrnuta. Iz udruge napominju kako će se država kad tad morati suočiti s tim problemom jer se je više radno aktivnih oboljelih. U Domu za starije i nemoćne osobe Sveta Ana održano je 17. međudomsko natjecanje u Bočanju, u kojem je sudjelovalo 18 ekipa zagrebačkih domova za starije i nemoćne, predstavnici gerontoloških centara pri domovima i gosti iz susjednih gradova. Kako je bilo i tko je pobijedio, provjerila je naša Andrea Jelena Barešić. Vitalni s osmijehom na licu, štićenici domova iz Zagreba već su se od ranoga jutra zagrijavali na bočalištu doma Sveta Ana. A da je bočanje omiljena aktivnost osoba treće životne dobi, dokazuje međudomsko natjecanje domova za starije i nemoćne koje se održava još od 2004. godine. Bočanje je vrlo dobar sport za generaciju starije životne dobi jer omogućava druženje, omogućava natjecanje, zdrav način života, a zapravo ima jako mali rizik od ozljede, a to nam je za stariju populaciju izuzetno važno. Svaki od zagrebačkih domova ima neko svoje obilježje u nekom druženju. Cilj ovih susreta je prije svega štićenicima domova pružiti zanimljiv sadržaj, zabavu, sportsku rekreaciju te zajedničko druženje. A po svemu sudeći, korisnici domova s veseljem se odazivaju na razolika međudomska druženja. Imamo ekipu, mi plešemo ča-ča-ča, mi gimnastiku radimo i sad smo došli na bočanje. U timu nas ima sad 4. Imamo ovo prvi puta? Drugi puta. I kakva su iskustva? Prošli puta je bilo predivno. Tim Sveta Ane, već duže vremena smo mi tu. Koliko dugo ste ovdje? Pa skoro jedno 8 godina smo tu već na balotanju. A dok s bočališta odjekuju povici natjecateljske ljutnje ili radosti, ovisno o rezultatu, na kraju dana ostaje spoznaja kako su svi bili najbolji, jer provedeno vrijeme u zanimljive sadržaje i ugodno druženje najbolji je dobitak za sve sudionike. U ponedjeljak bi trebalo započeti rušenje stare zabine zgrade u Paromlinskoj ulici, nekada zanimljivog zdanja, a sada rugla u samom centru Zagreba, nedaleko od gradske uprave, glavnog kolodvora, dvorane Lisinski i spomenika domovini. Thank you.
I još vrijeme. U nastavku dana u Zagrebu će se nastaviti djelomice sunčano vrijeme, no uz daljnji dnevni razvoj oblaka mogući su mjestimični pljuskovi i grmljavina. Na širem području grada lokalno moguće i jače izraženi. Vjetar slab, uz pljuskove prolazno i pojačan. Najviša temperatura zraka oko 28 celzijevih stupnjeva, niža u slučaju kiše i tijekom noći. Vremenski uvjeti se neće značajnije mijenjati u odnosu na prethodni dan, pa će biometeorološke prilike posvuda ostati razmjerno povoljne. Pogledajmo još i kakva će nam biti subota. U Zagrebu djelomice sunčano s promjenjivom naoblakom te uglavnom bez oborine. Vjetar slab, popodne i umjeren sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka od 14 do 17, a najviša dnevna oko 25 celzijeva stupnjeva. Nastavlja se nestabilno te razmjerno toplo vrijeme. U unutrašnjosti promjenjiva naoblaka uz malo kiše, moguće ujutro na zapadu u unutrašnjosti. A poslije podne su vrlo vjerovatni mjestimični pljuskovi, i to osobito u gorju i unutrašnjosti Dalmacije. Na Jadranu sunčanije, no također uz lokalne neverine u popodnevnim satima, ponajprije duž obale. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni, a na Jadranu sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Pod Velebitom ujutro jaka bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 11 do 16. Na Jadranu između 16 i 20, a najviša dnevna od 24 do 28 celzijeva stupnjeva. U gorju malo niža. U većem dijelu zemlje biometeorološke prilike će biti razmjerno povoljne. Kao i prethodnih dana, vrijeme neće biti sasvim stabilno, pa se kod najosjetljivijih meteoropata i kroničnih bolesnika, posebice u drugom dijelu dana unutrašnjosti, mogu javiti manje tegobe. Ipak, veći dio dana bit će ugodno toplo, pa će mnogima goditi boravak na otvorenom, pri čemu treba voditi brigu o štetnom utjecaju UV zračenja. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 5 minuta. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Želimo vam ugodan ostatak dana i jednako ugodan predstojeći vikend. Doviđenja.